I vrijeme je zvančno da počnemo razgovor sa našim idućim gostom za ovo jutro. Rekli smo da je putem Skype-a Marko Gangur, nacionalni dužnosnik za javno zdravstvo. Marko, dobro jutro. Da li se čujemo? Dobro jutro, čujemo se. To je odlično i svakako lijepo te vidjeti. Idemo u Hrvatsku, Aline. U kojem smo gradu? Dobro jutro, evo javljam se baš iz Zagreba, glavnog grada Hrvatske, gdje upravo i studiram i gdje vodim nacionalnu kampanju protiv raka vrata maternice. Da, i to je ono upravo o čemu ćemo govoriti ovoga jutra. No evo, kao što sam i prethodnu gošću prvo zamolila, to je bilo predstavljanje, tako da i tebe bih zamolila da se još bolje, malo detaljnije kako ti želiš, predstaviš svim gledateljima Face televizije. Može, naravno. Dobro jutro svim gledateljima Face televizije. Ja sam Marko Gangur, student sa Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. U sklopu fakulteta imamo studentsku udrugu gdje sam nacionalni dužnosnik za javno zdravstvo i voditelj sam kampanje Budi mRAK, izbjegni rak, koja se bavi prevencijom najčešćih karcinoma. Prevencijom najčešćih karcinoma, ovo mi je jako bitna stvar. Dakle, Marko, i vi bazirate svoju filozofiju na prevenciji. Dakle, prevencija prije liječenja. Tako je, da. Prevencija ide prije liječenja jer upravo je ono za što se zapravo zalažu svi najbolji onkolozi, da prevencija je bitna stvar jer uz pomoću nje liječenje uopće ne bi bilo ni potrebno. Govorimo o projektu mRAK i zašto ste ga oživjeli. Možemo prvo krenuti sa tima, onda ćemo i sa kampanjom Budi mRAK, odnosno koju je pokrenuo, kada, koje provodi i svakako na koji način. Naravno, znači projekt mRAK smo živjeli 2018. godine kada je Svjetska zdravstvena organizacija izdala uputu da je jedan od ciljeva da se iskorijeni rak vrata maternice. To je u današnjem svijetu moguće jer postoji cjepivo protiv HPV-a. To je cjepivo Gardasil koji štiti protiv 6 vrsta karcinoma koji su prisutni, odnosno u sebi postoji 9 različitih genotipova. Danas u Hrvatskoj je to cjepivo besplatno. Dostupno je za sve mlade, besplatno za osmaše, a dostupno je i za mlade ovisnosti o dozama u srednjim školama i onima do 25. godine. Samo ćeš nam objasniti šta je to zapravo HPV. Mi znamo o čemu je riječ, no želimo da pojasnimo i našim gledateljima. Svakako na vašem internet sajtu ima mnoštvo videa koji govore o zdravstvenim temama. Tu su, što je najbitnije, stručna lica koja iznose samo činjenice. I evo, posljednji video je bio o HPV-u. O tome zapravo i vršite edukaciju. O čemu je konkretno riječ i kako se HPV umnožava u našem tijelu? Znači, HPV je DNA virus koji se prenosi spolnim putem, ali ne samo putem, nego i bliskim kontaktom. To znači trljanjem kože od kože, odnosno sluznicu od sluznicu. Danas je poznato preko više od 200 genotipova HPV-a, a oni se dijele na niskorizične i visokorizične. Niskorizični genotipovi su oni koji ne mogu uzrokovati karcinom i oni uzrokuju one kondilome, odnosno bradavice, dok visokorizični tipovi su oni koji mogu uzrokovati karcinom i uzrokuju 6 vrsta karcinoma. Znači, oni nisu samo prisutni u ženama, da mogu uzrokovati rak vrata maternice, mogu uzrokovati rak vulve i vagine, a isto tako u muškaraca mogu uzrokovati rak penisa, rak anusa i orofaringsa. Sam taj virus, kao što sam rekao, prenosi se bliskim kontaktom, tako da ukoliko osoba ima neke bradavice koje su posljedice niskorizičnih genotipova, ta može se prenijeti samo samim kontaktom sa oboljelim mjestom. Na sajtu postoji isto jedan tako jako zanimljiv video koji kaže želim da mi se dijete cijepi jer vjerujem naučnim činjenicama, a ne zapravo predrasudama i mitovima. Šta nam zapravo saopštavate, šta nam pitate uopšte ovim videom? Pa u tom videu želimo reći da upravo zbog današnje lake dostupnosti svih informacija vrlo je teško razlučiti o tome što su pravovaljane informacije, a što su lažne vijesti, što je žuta štampa. I danas zbog sve ove jače antivaks struje koja je prisutna u svijetu pa i u Hrvatskoj, a vjerujem da je prisutna i u BiH, potrebno je dati informacije koje su valjane, koje dolaze od stručnjaka i koje su znanstveno utemeljene. Nisu utemeljene na nekakvom manipulacijom sa tim informacijama. I upravo zbog toga mi kao studenti odlazimo u škole u suradnji sa stručnjacima, vezano dajemo učenicima pravovaljene informacije, što je to HPV, kako se prenosi, kako se možemo zaštititi, a isto tako upućujemo gdje mogu dobiti dodatne informacije o prevenciji, odnosno o cijepljenju protiv HPV-a. Su njihovi dojmovi kada dođete u srednju školu i kada im kažete evo, sve ove najbitnije informacije? Kakve su njihove neke prvobitne reakcije? Pretpostavljam da ne znaju za početak o čemu je riječ, ali kako to onda izgleda na kraju kada im vi to apsolutno sve objasnite? Na jednostavan način, je li, pretpostavljamo? Da, znači mi u dogovoru sa ravnateljima i psiholozima škole javljamo im se putem maila te dogovaramo da dođemo na jedan školski sat, najčešće sata razrednika, i gdje kažemo što ćemo raditi, odnosno educirat ćemo učenike o HPV infekciji. Dosta smo u Hrvatskoj educirali oko 2500 učenika, 8. razreda iz srednjih škola u Zagrebu, Osijeku, Splitu i Rijeci, 4 hrvatska najveća grada. I kada dođemo na sat razrednika započemo sa jednostavnom prezentacijom gdje na početku provjerimo koliko zapravo učenici znaju o HPV-u putem Kahoot kviza. Na temelju toga, ti 10 jednostavnih pitanja, mi usmjeravamo našu prezentaciju, hoće li ona biti nešto kompleksnija ili će biti jednostavnija. I reakcije su u tom periodu jako pozitivne. Oni su sretni što neko s njima o tome priča, jer spolni odgoj u Hrvatskoj u školama nije toliko prisutan i na ovaj način mi potaknemo komunikaciju s njima, nešto što im je blisko, nešto s čime će se oni susresti u bližoj budućnosti, a nisu nikada o tome čuli od nekoga sa stručne strane. Dakle, ni u Bosni i Hercegovini nemamo. Znači, nije velika razlika između Bosni i Hercegovini i Hrvatske što se toga tiče. A spomenuli smo srednju školu i spomenuli smo starije generacije, ali zapravo zaboravili smo spomenuti jednu stvar. Koja je zapravo dobna granica vezana za ovo cjepivo? Znači, što se tiče dobne granice za ovo cjepivo, ono je preporučeno od 8. razreda osnovne škole, znači od 14. godine. Zašto je to tako? Nije zbog toga što ima nekakve veze kako se taj virus prenosi, već isključivo iz imunoloških razloga, jer naš organizam puno je jači imunološki sustav u ranoj dječjoj dobi i 14. godina je već optimalna da osoba primi cjepivo i potrebne su samo 2 doze kako bi se postigao odgovarajući titar antitijela. Dok nakon 14. godine, odnosno od 15. godine i nadalje, potrebne su 3 doze da bi se postigla ista odgovarajuća doza antitijela u organizmu. I ne smijemo zaboraviti spomenuti mrak roditeljem. Tako je, da. Mrak roditelji je nastava kampanje Budi mRAK koja je pokrenuta 2018. i 2019. godine. I kako smo se susreli sa ovom pandemijom COVID-19, jednostavno nam je bila onemogućena prilika da idemo u škole, nije bilo preporučeno da se više educiraju, da dolaze nepoznati ljude i kasnije na kraju krajeva škole ovdje više ni ne rade klasično kontaktnom nastavom, nego se odvijaju nastava putem Zooma. I kako se nismo našli u toj cijeloj situaciji na početku sa tim Zoomom i nije nam bilo privlačno da vršimo edukacije preko toga, odlučili smo se obratiti učenicima na drugačiji i kreativniji način putem digitalnog newslettera, ali sada smo kampanju odlučili usmjeriti na njihove roditelje, jer u Republici Hrvatskoj, a i drugim zemljama u svijetu, da bi se neko ko je mlađi od 18 godina cijepio protiv HPV-a, njihov roditelj mora potpisati informirani pristanak. I roditelji su ti koji odlučuju o tome hoće li se njihovo dijete na kraju krajeva cijepiti ili neće. Tako smo kreirali digitalni newsletter koji u suradnji sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja i Ministarstvom zdravstva, koji govori o tome što smo mi sve govorili u našim prezentacijama, ali sada stručnjaci govore koji stoje iza svojih riječi, koje se bave HPV infekcijom i poslali smo digitalni newsletter na ministarstvo i na škole, tako da su svi roditelji dobili od škole i od školskih liječnika ovaj digitalni newsletter i sve potrebne informacije o tome što je HPV, kako se prenosi i naravno ako se odluče za cijepljenje protiv humanog papiloma virusa, gdje mogu to obaviti. Da, imate vašu internet stranicu, tu apsolutno svi mogu pronaći one potrebne podatke. Ako nešto nismo rekli. Da, ako nešto nismo rekli, ja mislim da si zaista rekao sve i to poprilično razumljivim jezikom i mislim da nam je ovo bilo dovoljno informacija za možda neki početak ukoliko želimo istraživati dalje. Prethodnoj gošći sam dala također vrijeme da kaže poruku za sve nas, pa evo onda za sami kraj neka tvoja poruka. Pa može, naravno. Evo za kraj što bih htio poručiti je da dugogodišnje ulaganje u ove preventivne javnozdravstvene kampanje donosi do zajedničke javnozdravstvene dobrobiti. Htio bih vas potaknuti da i sami pokrenete nekakve javnozdravstvene kampanje, mladi i stručni dio zajednice, kako bi iskorijenili ovu nepotrebnu infekciju, iskorijenili ovaj nepotrebni karcinom. Ukoliko su potrebne nekakve dodatne informacije kako se možemo pokrenuti, kako možemo ostvariti zajedničku suradnju između mRAK kampanje i naravno drugih udruga u Bosni i Hercegovini, slobodno mi se javite putem Facebooka, putem Instagrama, putem maila ili naših promotivnih kampanja, putem ovih komunikacijskih kanala naše promotivne kampanje g.zarez, Budi mRAK Facebook i Budi mRAK Instagram. Marko, odlično se hvala ti mnogo za ovo gostovanje i za sve informacije koje se poslala svim našim gledateljima. Šaljemo veliki pozdrav za Zagreb. Ja pogotovo šaljem veliki pozdrav za Zagreb. Ja obožavam Zagreb. Zagreb meni ostavio jako veliki utjecaj na život. Tamo sam igrao predstave, dočekan sam kao da sam igrao gdje god drugo, tako da veliki pozdrav za Zagreb i jedva čekamo da prođe korona pa da se ponovo družimo. Da, upravo tako. Da se upoznamo, da se družimo uživo, bez ovih nekih prepreka. Lijep pozdrav i za Sarajevo i nadam se da se vidimo nekom prilikom. Uživo.